oktanskim i ekstremnim sportovima, specijalizirane emisije iz svijeta automobila, reportaže sa svjetskih i domaćih automoto natjecanja. Kreator TV na svim boljim pružateljima usluga. Kreator TV, nova dimenzija sporta. Kreator TV. Specijalizirani sportski kanal s naglaskom na motorsport. Izravni televizijski prijenosi i ekskluzivne snimke sportskih događaja. Kreator TV-a, dobar vam dan, srdačan pozdrav, javljamo se iz Zagreba, ovdje kraj Inine zgrade i Zagrebačkog velesajma. Isprika na početku radi malog kašnjenja, naime bile su neke poteškoće ovdje na mjestu održavanja prvog brzinskog ispita 46. Ina Delta Relija, ali sad je sve u redu i upravo u ovim trenucima možete vidjeti vožnje prvih od hrvatskih vozača danas, dakle 46. Ina Delta Rally, onako obilježen pandemijom koja je ostavila utjecaj na ovo natjecanje kao i na mnoga druga natjecanja u ovoj automobilističkoj sezoni, ali i općenito sportskoj sezoni. Imamo ove godine na ovom reliju 44 posade. Uglavnom se radi o hrvatskim posadama koje će skupljati bodove za nacionalno prvenstvo. Došlo je i nekoliko posada iz drugih zemalja, ali radi se o vrlo, vrlo malom broju, posebno ako uspoređujemo s prošlom godinom kad je ovdje bilo puno stranih posada. A poseban dodatak, uz to što se Ina Delta Rally već nekoliko godina boduje za europski rally trofej, dodatak prošle godine je bilo i prvenstvo Slovenije, pa smo zbog toga imali puno slovenskih posada ovdje, no eto, ove godine ovi specifični uvjeti i pandemija prisilili su jednostavno organizatore na nešto drukčiji tip natjecanja, dakle te rigorozne mjere prelaska granica su zapravo najviše ostavile traga i zbog toga ove godine nema slovenskih vozača. Naravno i vozača iz nekih drugih zemalja. Ovdje su nam Juraj Šebalj i William Prodan, vrlo jaki aduti hrvatskog prvenstva. Za njima ovdje dolazi i Nenad Lončarić u svom prepoznatljivom Subaru.
Dakle, radi se ovdje o kružnom brzincu na samom početku relija. Ovo je prvi brzinski ispit ovoga vikenda. Vozači su do sada samo odradili shakedown, odnosno trening na jednom odvojku ceste tamo u blizini Jastrebarskog. To je bilo ranije danas od 10 do 14 sati. Nakon toga su došli ovdje u prostoru Zagrebačkog velesajma. Odrađen je jedan kratki ceremonijalni start, sasvim drukčiji od onoga kako to inače zna izgledati, i potom su posade krenule na ovaj prvi brzinski ispit. Za sad imamo 4 posade u cilju, 4 automobila su odradila svoj nastup na ovom brzinskom ispitu INA 1. Ondrej Bisaha i njegov suvozač Tešinski iz Češke, oni su jedina posada ove godine s automobilom R5 specifikacije, i odradili su ovaj brzinac u vremenu 5 minuta, 25 sekundi i 9 desetinki. Drugo vrijeme imaju William Prodan i Zoran Raštegorac, njih smo vidjeli malo prije. 5 minuta 48,1, velika je to razlika u vremenu, ali ne treba to na taj način gledati jer se radi o sasvim drugoj kategoriji, sasvim drugčijem tipu vozila. Onda imamo na trećem mjestu posadu Alfred Kramer, Janete Quick. Alfred Kramer vozi za autoklub Rijeka, nastupa s hrvatskom licencom i boduje se za naše prvenstvo. Oni nastupaju s Mitsubishijem Lancerom Evo 9. Trenutno imaju treće vrijeme i četvrto vrijeme posada Niko Pulić, Davor Devunić, autoklub Dubrovnik Racing, Ford Fiesta R2. Te vidjeli ste i njih prije nekoliko trenutaka. Pulić je imao dvije dosta velike pogreške već na ovom brzincu i izgubio je tu dosta vremena, tako da recimo za Prodanom trenutno kasni gotovo 20 sekundi, a to je ta velika borba ove sezone kad je prvenstvo Hrvatske u pitanju u klasi 2, gdje imamo Williama Prodana, gdje imamo Juraja Šebalja, gdje imamo Nika Pulića, Janoša Silađija koji je trenutno na stazi, pa onda i Martina Ravenščaka i Marka Cavora na ovom reliju. Oni svi pripadaju u klasu 2. Šebal je vozio 6 minuta i 1 sekundu, a nešto brži od njega bio je Janoš Silađi sa suvozačicom Aleksandrom Varadi, autoklub Delta Sport Peugeot 208 R2. Dakle, 6 automobila se sada u cilju. Bisaha, Prodan, Kramer, Silađi, Šebalj, Pulić. To nam je trenutni poredak. Nakon njih krenuli su Lončarić, vidjeli smo ga malo prije, pa Ravenščak, Cavor. Ovo je Tomas Hrvatin sa suvozačem Ivanom Pavlovićem iz autokluba Rijeka u Renault Clio RS. Vidjeli smo malo prije i posadu Dario Šamec, Florian Šalec iz autokluba Zagorje u Peugeot 206 RC. A ovo su nam sa startnim brojem 17 Tomislav Postružin i Robert Grdović, autokarting klub Sveta Nedelja, još jedan Renault Clio RS. Na vašim ekranima trenutno Martin Ravenščak i Tomislav Tomašković, autokarting klub Sveta Nedelja. A obavijest u međuvremenu da je Lončarić sa suvozačicom Tajanom Vojvodić se smjestio trenutno na četvrtu poziciju. Vrijeme njihovo je bilo 5.50. Evo malo problema za Ravenščaka. Ovo je taj oštar zavoj od 180 stupnjeva i tu mnogi imaju probleme. Tu je i Pulić izgubio dosta vremena na početku svog nastupa. A vidjeli smo sada i što se dogodilo Ravenščaku. Dakle, i na Delta Rally ove godine u kasnijem terminu, navikli smo gledati ovo natjecanje svake godine tamo u lipnju. Međutim, zbog ove situacije s pandemijom koronavirusa, organizatori su bili primorani promijeniti termin natjecanja i prebaciti rally na rujan. A eto, zbog iste te situacije u rujnu, dakle, imamo tek drugo natjecanje ove sezone prvenstva Hrvatske u reliju. Vozio se još tamo u ožujku u reli Kumrovec prije nego što je počeo lockdown i svi ovi problemi s COVID-19, a
dakle 6 punih mjeseci nije bilo niti jednog relija. U međuvremenu je otkazan reli Opatija, trebao se bodovati jedan reli u Sloveniji za prvenstvo Hrvatske, reli Želenski, ali nije niti to moglo biti realizirano prije nekoliko tjedana, upravo zbog one situacije s prelaskom granica, što sam rekao u uvodu. Tako da je to jedno netipično prvenstvo i obilježeno tom nesretnom koronom, ali trebamo biti prije svega sretni što uopće ove godine imamo ovo natjecanje, što se nastavlja ta sjajna tradicija i na Delta relija, našeg najstarijeg reli natjecanja. Prvi put je i na Delta reli, tada naravno u nešto drukčijem formatu, održan 1974. godine. Sjajna tradicija, ide se polako prema velikom jubileju i 50. Delti. No, posvetimo se mi sada ovim vozačima koji su nam trenutno ovdje na prvom brzinskom ispitu u Zagrebu. Imamo za sad 9 automobila u cilju, naravno na prvom mjestu i dalje češka posada Bisaha Tešinski. Njih neće nitko skinuti s vrha, to se ne treba nitko brinuti, jer rekao sam, oni su jedini ove godine R5 automobilom, Hyundai i20 R5, jednostavno to je daleko najmoćniji stroj ove godine na reliju. Bude li sve u redu s automobilom i ne dogodili im se nekakvo izljetanje tijekom današnjeg i sutrašnjeg programa, sve osim pobjede Bisahe i Tešinskog, bila bi velika, velika senzacija. Na drugom mjestu i dalje prodan Raštegorac u Renault Clio R3. Treće mjesto Kramer Quick, Mitsubishi Lancer Evo 9, pa Lončarić Vojvodić. Četvrto mjesto Subaru Impreza STI. Peta pozicija Silađi Varadi. Na šestu su se smjestili Hrvatini Pavlović. Odlično vrijeme za njih. Bili su čak 2 sekunde brži od Šebalja i Pogačića, koji su trenutno sedmi. Pulić i Devunić na osmom mjestu. Paraveščak Tomašković. I sada na 10. poziciji Cavor i Brlek. Gledamo što rade Damjan Belić i Lana Sutlović u Renault Clio RS. Vidimo ih tamo na drugom dijelu ovog brzinca, a ovo nam je sa startnim brojem 23 posada Marcel Katić, Sanjin Rubinić. Autoklub Opatija Motorsport, Volkswagen Polo. Ovo su nam sad automobili klase 3 prvenstva Hrvatske, dakle Hrvatin, Pašamec, Postružin, Mavričić, Latinović i Velić. I Hernaut, koji je u međuvremenu startao, vidimo ga ovdje u Opel Corsi, Hernaut Antonio i suvozačica Ana Marija. Dakle, to nam je klasa 3, uskoro ćemo već krenuti na klasu 4, upravo su Katić i Rubinić prva posada iz te klase 4 prvenstva Hrvatske. Bogata je ta tradicija Delte. Dugo godina se vozila za prvenstvo Europe, tamo 90-ih. Sjećate se onog strmoglavog uspona Delte od onog koeficijenta 2 prvenstva Europe, pa 94. koeficijent 5, 95. koeficijent 10, pa 96. koeficijent 20, kad su stvarno velikani europskog relija vozili ovdje. Također i u nešto novijoj povijesti. A vozač koji ovdje ima najviše pobjeda je Jura Ješebalj, koji smo vidjeli nešto ranije na stazi. Čak 7 pobjeda ostvarenih ovdje na svojoj domaćoj reli utrci. Od vozača koji nastupaju ove godine, osim Šebalja, za pobjedu na Delti još znaju Pulić i Devunić, koji su slavili 94. i 95.
Janoš Silađi ima pobjedu iz 2011. i Ondrej Bisaha, već spomenuti, ima pobjedu iz 2018. godine i apsolutno je prvi favorit za pobjedu u ovoj godini. Ali dug je još put pred njime, kao i pred ostalim posadama, pa tek će se sutra zbrajati vremena i proglasiti oni najbolji. Prošle godine pobijedila je posada Rok Turk i Blanka Kacin iz Slovenije u Hyundaiu i20 R5, s tim da treba reći upravo Čeh Bisaha je bio uvjerljivo vodeći tijekom relija, ali je onda doživio jedno izljetanje u subotu na Sljemenu i ispustio to stečeno vodstvo i Turk i Kacin su došli do pobjede. Na drugom mjestu prošle godine Kristijan Hideg i Ištvan Kerek, na trećem Antal Kovač i Gergo Istović. A najbolji Hrvati bili su Niko Pulić i Davor Devunić na devetom mjestu ukupno u Opel Adamu R2. Mali problemi za Damjana Belića, jednog od juniora u prvenstvu Hrvatske. Lijepo je da imamo od 44 posade ove godine u ukupnom poretku INA Delta Relija. Imamo čak 14 posada koje se boduju u konkurenciji juniora. To nam je drago vidjeti da imamo mlade vozače. A malo prije viđeni Damjan Belić je apsolutno jedan od primjera, s nešto iskusnijom suvozačicom Lanom Sutlovića. To je također jedna zanimljiva priča, pogotovo ta priča o suvozačicama u reliju. I na ovom izdanju Delte imamo dosta dama ili djevojaka na suvozačkim mjestima. Čak njih 11 od 44 posade, a imamo jednu vozačicu, to je Gorana Hunić, već tradicionalno na hrvatskim relijima. Vidjet ćemo nju nešto kasnije sa startnim brojem 50. Startala nam je posada Marko Kukec i Benedikt Kukec iz autokarting kluba Sveta Nedelja u Subaru Legaciju GT. A malo ćemo pogledati kakva je situacija s rezultatima. Dakle, na vrhu nije bilo naravno nikakvih promjena. Bisaha, Prodan, Kramer, Lončarić, Silađi. To je prva petorka koja se neće mijenjati sigurno. Onda Hrvatin na šestom mjestu, odlična vožnja za njega. Pa Šebalj, Pulić, Mavričić na devetom mjestu, jako dobar rezultat. Deseti je Ravenščak. Šamec i Šalec su trenutno 11. ukupno. Cavor i Brlek na 12. poziciji, Postružin i Grdović 13. Latinović i Gereci 14. Belić, Sutlović na 15. mjestu. I za sad 16. posljednji od posada koje su došle do cilja, Antonio i Ana Maria Hernaut. Startni broj je 31, Marko Čerljenko i Damir Petrović iz autokluba Rugvica u Renault Clio. Pratimo njihov nastup. Startni broj 26 su Kristijan Levak i Dario Merlić. Citroen Saxo 1.6. Cijelo vrijeme imamo dakle 3 do 4 automobila na brzinskom ispitu. Svaka posada mora odvoziti 4 kruga.
vam kažem i nešto o ostatku ovog relija. Inače, ovdje nam se dosta sad pogoršavaju vremenski uvjeti, dosta se smračilo, počinje i lagana kiša, vjetar je sve jači, tako da moglo bi biti dosta izazovno i za posade u nastavku današnjeg dana. Nije baš za ovo, za ovu večer najavljeno dobro vrijeme. A vozači, nakon što odrade ovaj brzinac i na Zagreb 1, idu put Jastrebarskog i tamo će voziti dva brzinca. Prvi će početi u 18 sati i 17 minuta, tada će startati prvi natjecateljski automobil. Nakon toga idu na regrouping u centru Jastrebarskog i tamo će se neko vrijeme zadržati posade i njihovi automobili, a onda se od 20 sati i 25 minuta drugi put vozi taj isti brzinac Jaska. Brzinac je inače dugačak nešto manje od 13 km i vozači, moram priznati, onako dosta su uzbuđeni zbog toga. Dugo se nije vozila Delta u Jaski i okolici i to je onako jedan dosta izazovan brzinac, pa vidjet ćemo kako će se oni tamo snaći. I nakon što odrade dva brzinca u okolici Jastrebarskog, vraćaju se ovdje u Zagreb i od 21 sat i 33 minute vozi se ovdje brzinac i na Zagreb 2. Dakle, ista ova trasa, ali bit će tada u noćnim uvjetima, dakle brzinac dug nešto više od 7,5 km. Vidjet ćemo hoće li te brzince kasnije danas voziti po kiši i mokroj cesti ili će im se ipak vrijeme smilovati. To je dakle prvi dan 46. INA Delta relija. Brzinskih ispita ima 41,18 km, a ukupno je ta prva etapa dugačka 122 km. Toliko će posade proći danas do kraja dana. A sutra ih čeka onaj, pa možemo reći, poznati raspored, poznati sadržaj. Čekaju ih brzinci na Sljemenu i Laz. Kreće se sutra od 9 sati i 4 minute kad se vozi brzinski ispit šestine 1. To je brzinac sa startom tamo kod Blizneca. Brzinac dug 20,69 km. Onda se od 10 sati i 22 minute vozi brzinac Laz 1, dugačak 10,5 km. I treći brzinac u nizu je Sljeme 1, 23,6 km. Start tog brzinca je u 11 sati i 15 minuta. To je sutra jutarnji program i onda nakon pauze za servis poslije podne se ponavlja taj program. Dakle, šestine 2 od 13.58, Laz 2 od 15 sati i 16 minuta i završni brzinac Sljeme 2 od 16 sati i 9 minuta. Dakle, sutra će vozači i njihovi suvozači ukupno voziti 150 km brzinskih ispita, a dužina cijele te druge etape je 403 km. Puno posla, dakle, za posade i njihove automobile. Sad smo već zakoračili u klasu 5 prvenstva Hrvatske. Gledamo posadu Bogović-Kokolić iz Autokluba Zagorje u Renault Clio malo prije. Ovo su nam sa startnim brojem 34 Tomislav Jemrić i Marko Devčić na suvozačkom sjedalu. I odmah iza njih Čerljenko Petrović, već ranije spomenuti. Evo sad još jedan pogled na to kako voze Bogović i Kokolić. Ovdje je malo problemi, treba malo unatrag, pa onda nastavak. Dakle, još jedna posada kojoj probleme stvara ova popularno, kako se nazivaju, takvi zavoji u kosnicama. Dakle, oštriti zavoji od 180 stupnjeva, na kojima je vrlo lako izgubiti vrijeme, a teško ih je proći onako atraktivno kako bi to publika voljela i uz to još zadržati što veću brzinu.
Sanjin prodan i Elena Golojka. Autoklub Buzet Autosport Citroen C2 startali su nam malo prije. A ovdje vidimo još jednom ovu situaciju s Bogovićem. Po pitanju rezultata, nećemo ponovno spominjati one na vrhu, situacija je nepromijenjena. Čerljenko i Petrović su išli vrlo dobro, 13. vrijeme za sad, 6 minuta 13 je njihovo vrijeme. Po Stružini i Grdović su se smjestili na 14. poziciju, vrijeme 6 minuta 16 sekundi. Pa onda Latinović Gereci, Belić Suplović, Kukec 17. mjesto, Porecki i Šivak na 18. Pa onda Hernaut 19. Levak, Katić i Horvat za sada. 23. mjesto, Saša Horvat i Damir Boc trenutno. Najsporija od posada koje su došle do cilja. Zanimljivo je dakle u toj klasi 4 primijetiti da su Porecki i Šivak bili nešto brži od Katića i Rubinića. To su tradicionalno već borbe u toj klasi gdje Porecki i Šivak voze Škodu Fabiju 1.4, a Katić i Rubinić Volkswagen Polo. Dakle, za sad ovaj početak su bolje odradili Porecki i Šivak iz autokluba Delta Sport. Kad je klasa 2 u pitanju, Prodan za sad, pa mogao bih reći uvjerljivo najbolji. Vozio je 5.48.1, a drugo mjesto u toj klasi ima Janoš Silađi, koji je vozio 5.53.7, i onda Šebalj drži treće mjesto sa 6.01.7. Još malo ovih detalja s našeg oštrog zavoja ovdje kod Inine zgrade. Rekao sam rezultate klase 2. U klasi 3 za sad najbrži je Tomas Hrvatin, vrijeme 5.59.3. Mavričić i Stiperski su na drugom mjestu, a Šamec i Šalec na trećem. No, ovo je tek početak i možemo reći tek zagrijavanje za sve ono što naše posade, većinom naše posade, čeka kasnije danas i sutra. Imamo dakle tu jednu češku posadu, Visaha Tešinski, na početku su oni vozili s Hyundai R5. Na neki način je strana posada Kramer Quick. Kramer vozi s hrvatskom licencom, tako da se boduje za prvenstvo Hrvatske. Janet Quick je Dankinja. I još imamo jednu posadu iz Austrije i tu posadu smo upravo malo prije gledali. Gottfried Kogler i Andre Kahel iz Austrije, Ford Escort RS 2.0. Vidjeli smo ih malo prije na djelu. Startni broj 42, Allen i Ana Maria Mađer, autoklub Dubrava, Škoda Fabia 1.9. Trenutno su nam dvije Fabije na stazi, upravo se ovdje približava Branko Jemrić u Škodi Fabia 1.4, evo ovdje Jemrića. Suvozačica Dalila Delimehić i direktni dvoboj na stazi smo vidjeli, a ovo su nam Allen i Ana Maria Mađer. Ovo su nam Austrijanci, Kogler i Kahel.
vidimo malo vremena za ove posade koje su malo prije vozile. Jako dobro vrijeme za posadu Jugovac, Milanović. Peugeot 106-16 Rally i 14. vrijeme za sada, 6 minuta, 16 sekundi i 8 desetinki, odmah tamo iza Čerljenka i Petrovića. To su im rivali u klasi 5, odnosno S2. Također u toj klasi Nenad Hrvatin i Doris Labinjan smjestili su se trenutno na 18. mjesto ukupno, a 4. mjesto te klase 5. Vodeći u klasi 5 je Nenad Lončarić sa suvozačicom Dajanom Vojvodić. Njim smo vidjeli na samom početku. Oni su imali vrijeme 5.52.4. Bogović i Kokolić su vozili 6.37.3. Tomislav Jemrić i Marko Devčić 6 minuta 41 sekunda i 30 tinke. I još u toj klasi 5 jedna posada, Sven Ščukanec i Ivica Devčić u Citroenu C2. Za sad naj lošije vrijeme, trenutno 27. mjesto, toliko trenutno imamo automobila u cilju. Vidimo u akciji Kristijana Skendera i Martina Haramusteka. Alke posade Kogler Kahel, oni će uskoro prema cilju. Vidimo da nam tamo jedan automobil ide vrlo, vrlo sporo. Citroen C2. Mislim da su to Umberto Brajković i Albert Ivančić. Provjerit ćemo. Ovo su Preksavec i Zubić. Suzuki Swift. A krenuo nam je i Slaven Šekuljica sa suvozačem Kristijanom Laslovićem, autoklub INA Delta, Seat Ibiza GTI. Da, definitivno onaj Clio kojeg smo vidjeli da dosta sporo kruži brzincem, to su Brajković i Ivančić. Brajković je član autokluba Pro Race, Ivančić Istra Racing Team Pazin, stali su sad ovdje sa strane. Tako da, nažalost, za njih problemi već na samom početku 46. i na Delta Rallya vidjet ćemo.
Evo, dragi gledatelji, opet isprika zbog kratkog prekida. Stvarno se ovdje vremenski uvjeti naglo pogoršavaju. Počela je i grmljavina i imali smo i kratki nestanak struje ovdje na cijelom potezu. No, idemo dalje. Nadamo se da ćemo uspjeti sad još dalje do kraja ovog prvog brzinskog ispita bez poteškoća ispratiti sve posade. Evo nam jedine vozačice na 46. i na Delta Reliju. Spomenuo sam je već ranije, Gorana Hunić. Njen suvozač je Zoran Krajačić. Dakle, ovdje i na Delta Reliju se definitivno propagira ona poruka žene u motosportu. Puno suvozačica, imamo dvoznamenkasti broj, imamo i jednu vozačicu. A što se tiče rezultata, od ovih posada koje su nedavno startale, da se ne vraćamo onima s početka, Mađer se smjestio na 22. poziciju. Branko Jemrić se smjestio na trenutno 29. Ščukanec 30. Krvar 31. Normalna je naravno takva raspodjela rezultata i takav poredak, jer oni najbrži i najmoćniji automobili startaju na početku, a ovo kasnije su nam ipak one manje klase i nešto slabi automobili, ali tu su isto zanimljive borbe između tih posada unutar njihovih klasa. Startni broj 51, Peugeot 106, 1-3. U tom Peugeotu Marko Užila i Mario Koropat. Skok Racing je njihov klub. Počela je sad i prilično jaka kiša ovdje u Zagrebu, tako da redaju se nevolje. Tko zna što je tamo dočekalo vozače na onom brzincu u Jastrebarskom. Je li tamo kiša ili ipak se zadržalo još suho vrijeme? Za vas informacija, dragi gledatelji, da ćemo mi cijeli ovaj reli naravno će pratiti naše kamere, tako da ćemo vam tijekom idućeg tjedna u našim reportažama ćemo vas obavijestiti što se sve događalo. Naravno, gledajte našu emisiju Rotor utorkom u večernjem terminu od 20.15, emisiju posvećenu automoto i ekstremnim sportovima, a onda tamo za petak bit će pripremljena jedna opširna polusatna reportaža posvećena samo 46. i na Delta Reliju sa svim izjavama i pregledom svih rezultata, jedan onako detaljan izvještaj. Ispratit ćemo još i posljednje posade koje su nam na stazi, startali su u međuvremenu Lari Matošević i Aleksandar Radovčić s Peugeotom 106, startni broj 52. I nakon njih posljednja posada na startu Marko Gmižić i Dadijan Babić, autoklub i na Delta Peugeot 206. Nažalost, eto, njihov nastup prati ovdje prolom oblaka i grmljavinsko nevrijeme nad Novim Zagrebom. Ovo su nam Gmižić i Babić, autoklub i na Delta, mali problemi ovdje na oštrom zavoju, to smo već vidjeli puno puta danas, nije ništa čudno. Da vidimo malo rezultate, gdje su nam se smjestile ove posade koje su malo prije vozile. Preksavec i Zubić trenutno na 30. poziciji, Ščukanec i Devčić su 31. Šekuljica i Laslavić 33. mjesto.
pa onda Bojović i Kovačević. Još jedna posada autokluba i na Delta, Borna Bojović i Ivana Kovačević, vidjeli smo ih malo prije i na stazi. Skender Haramustek, 35. mjesto i Prodan Golojka, 36. pozicija. Vidimo tamo i probleme za Goranu Hunić. Dosta je sad nezgodno, naravno, s ovakvim promjenama uvjeta na stazi za posade. Dakle, ako ste se nešto kasnije uključili, prvo vrijeme ovog brzinca i na jedan Bisaha i Tešinski, češka posada. Jedini R5 automobil ove godine na INA Delta Reliju, Hyundai i20, uvjerljivo najbolje vrijeme, što je bilo i za očekivati, 5 minuta 25 sekundi i 9 desetinki. Prodani Raštegorac odlični na drugom mjestu sa svojim Renault Clio-om R3, 5.48.1, onda treće mjesto Kramer i Quick u Mitsubishi Lanceru Evo 9, četvrta pozicija Lončarić i Vojvodić u Subaru Impreci 5.52.4 i peta pozicija Silađi Varadi 5.53.7. Vidite još jednom ovo izlijetanje koje su imali Gorana Hunić i Zoran Krajačić. Nažalost, dosta je veliko oštećenje pretrpio njihov Ford Focus i pitanje je hoće li biti u stanju nastaviti svoj nastup na 46. i na Delta Reliju. Evo, nažalost, ovaj pljusak je rastjerao i većinu gledatelja. Bilo je stvarno dosta ljudi, moramo to reći, dosta se ljudi okupilo ovdje kod Zagrebačkog velesajma i INA-ine zgrade, što je i razumljivo, ljudi su željni ovakvih događanja, što sportskih, što društvenih, i ove godine stvarno nije bilo puno natjecanja i nisu baš mogli uživati u ovakvim utrkama. Tako da su došli, a nadamo se da će doći i sutra na Sljeme, na one poznate brzinske ispite Zagrebačke gore. Evo, još ćemo ispratiti do kraja ove preostale posade. Vjerujem da će biti zanimljivo natjecanje u nastavku vikenda. Kažem, dobro, Bisaha je veliki favorit, ako bude sve u redu, ne bi njegova pobjeda trebala doći pod znak pitanja s obzirom na tu moć njegovog automobila, ali trebali bismo gledati stvarno zanimljive borbe među ovim hrvatskim posadama, Prodan Raštegorac, pa onda Kramer, Quick, Lončarić, Vojvodić, Silađi Varadi koji voze s hrvatskom licencom, pa onda Hrvatin, Pavlović, Šebalj, Pogačić, Pulić, Devunić, koji su imali nešto slabija vremena ovdje na prvom brzincu, ali već se sve to može promijeniti tijekom večeri tamo na brzincu u Jastrebarskom. A naravno, pogotovo sutra, dugačak je program, dugački su brzinci na Sljemenu i puno se tu toga može još promijeniti. Najbolji primjer nam je prošla godina kad je Bisaha uvjerljivo vodio, pa onda izletio i ostao bez plasmana na kraju. I u ovim drugim klasama bit će zanimljivo, dakle, klasa 3, Hrvatin i Pavlović, pa Mavričić, Stiperski, Šamec i Šalec. U klasi 4 onaj tradicionalni dvoboj Porecki i Šivak protiv Katića i Rubinića. I vidjet ćemo što nam sve još nosi ova Delta. Po mnogo čemu specifična, svi se moraju pridržavati strogih epidemioloških mjera. Ograničen je ulaz u servisni prostor. Ne mogu gledatelji onako slobodno šetati i razgledavati automobile kao što su to inače navikli, ali eto, morali smo se svi prilagoditi tim uvjetima i
najvažnije je da se Delta održava i nadajmo se da će biti uspješna. Evo, dragi gledatelji, polako ćemo privesti kraju naš današnji prijenos. Još ćemo ispratiti, evo, do kraja ovaj automobil sa startnim brojem 53 Gmižića i Babića. Reći ću vam usput i gdje su se smjestile ove posade koje su malo prije završile. Huzanić i Stipetić, 38. mjesto. Ban i Kovačić su 34. Vidjeli smo tamo što se dogodilo posadi Hunić, Krajačić, Užila, Poropat. Još nemamo u ovim trenucima njihov rezultat, oni bi sad trebali završiti. Evo ih na 36. mjestu. Evo, želimo ovim putem sreću svim posadama u nastavku natjecanja. Dragi gledatelji, hvala vam što ste bili s nama i ispratili ovaj prvi dio INA Delta Relija. Još jednom isprike zbog tehničkih poteškoća na početku, zbog kojih smo morali malo kasniti u program, ali vidjeli smo sve naše najbolje automobiliste s ovog relija na dijelu. I kažem, gledajte sljedećeg tjedna u emisijama Kreator TV-a reportaže Sina Delta Relija, a ako ikako možete, dođite još večeras ili sutra na neki od brzinskih ispita. Za sada toliko ovdje kod Zagrebačkog velesajma i ININE zgrade s prvog brzinskog ispita. Do idućeg druženja, lijepi pozdrav! Kreator TV, specijalizirani sportski kanal s naglaskom na motorsport. Izravni televizijski prijenosi i ekskluzivne snimke sportskih događaja. Vrhunske emisije o oktanskim i ekstremnim sportovima. Specijalizirane emisije iz svijeta automobila. Reportaže sa svjetskih i domaćih automoto natjecanja. Kreator TV. Na svim boljim pružateljima usluga. Kreator TV. Nova dimenzija sporta. Kreator TV. Specijalizirani sportski kanal s naglaskom na motorsport.